Pet pogodaka na igralištu Mladine gledatelji su mogli vidjeti u srazu Vinogradara, jednog od najugodnijih iznenađenja druge hrvatske nogometne lige i davljenika Croatia Sesvete. Pobjeda u zadnjim trenutima zelenih 3-2. Bila je to posebna utakmica, pitate se zašto? Pa kada niti jedna ekipa nije opterećena rezultatom, onda znate da noge nisu vezane. Igralo se dopadljivo, lepršavo, baš za gušt 200-tinjak gledatelja. Imali su domaći nakon 50 minuta utakmice vodstvo 2-0, pogocima Ristovskog i Dučkića. No Sesvećani se nisu predavali, posebno Boris Gavrić, koji je s dva svoja pogotka u 58. i 62. minuti vratio utakmicu na početak. Stiskao je do kraja Vinogradar, a njihovi napori nagrađeni su u 89. minuti kada je Mišura poentirao za slavlje domaćih u smiraj utakmice. Pa jesmo, bila je dobra utakmica. Prvo poluvrijeme smo malo lošije ušli, Vinogradar je to iskoristio, dok smo u drugom poluvremenu skupili sve glave, izašli na teren bez opterećenja, stigli i možda nam biti žao što nismo osvojili taj bod, ako ne i tri. Je li ovo sad kraj Sesveta? Pa ne znamo ni mi šta će biti, ne znam se ništa, jer ostaje koliko će klubova doći iz prve lige, koliko će ispasti iz druge, stvarno se ne zna. Nadamo se da nije. Do kraja drugoligaške karavane ostala je još jedna utakmica. Croatia igra doma u lokalnom derbiju protiv Radnika, dok će Vinogradar na Megdan već sada trećeligašu Hašku. Imali smo rezultat, svi znamo kako je situacija u Sesvetama. Nema novaca, nema ništa, ispali su iz lige, već došli su ovdje, nisu imali šta izgubiti. Eto, zabili su nam dva gola i zapravo iz ničega. To ih je diglo i na kraju se moglo odvrtiti sve u neku drugu stranu koja ne bi bila dobra za nas. Vinogradar je sada pri samom vrhu, pa možda može i osvojiti prvo mjesto. Pa evo, za nas je prije početka sezone bilo najvažnije ostanak u ligi, nekih sredina, tablice, sve što je više od sredine bolje. Evo, treće mjesto, sad nadamo se da ćemo ga zadržati, ako nećemo i drugi bit. Pomorac je, mislim da je izgubio, pa nadamo se i prvo mjesto. Sesvećani će dakle jedva čekati i zaboraviti ovu sezonu. Pitanje je na kraju što će uopće biti s klubom u budućnosti. Takvih briga nemaju u Mladini. Klub je stabilan, ove godine je odigrao jednu od najboljih sezona u povijesti. Rad struke, rad uprave, nagradio se. Za kraj smo pitali sportskog direktora kluba kako on ocjenjuje godinu za Vinogradar. Sve u svemu, zadovoljni smo. Mislim, još je ostala jedna utakmica protiv Haška, što ćemo ići isto na pobjedu. Da osvojimo to treće mjesto, a možda se otvori i drugo, ne znam, ostale rezultate. Zadovoljni smo sa cijelom sezonom. Pohvalio bi dečke, zahvalio bi im se i nema tu puno šta pričati. Jeste li ostvarili zacrtano ili iznad zacrtano? Ja mislim da nije. Zacrtano je bilo prvo mjesto, da idemo osvojiti prvo mjesto, ali sve o svemu zadovoljavajuće.